OMG! Dolazimo s još jednim sjajnim vijestima. Jeste li spremni na vijači Hajduka Split? Imamo iznenađujuće vijesti koje će uzdrmati klub. Propustite bilo kakve ekskluzivne informacije o Splitskom Hajduku. Danas donosim sjajne vijesti koje uključuju značajno potpisivanje. Leon Dajaku najnovije pojačanje Hajduka. Ovaj talentirani krilni napadač sa samo 22 godine potpisao je ugovor do ljeta 2027. godine i nosit će dres brojem 22. Leonova putanja je impresivna. Počeo je trenirati u akademijama VFB Stuttgart i FC Bayern, predstavljao je mlade selekcije u Njemačkoj i istaknuo se kao izuzetno talentiran igrač. Njegova svestranost omogućuje mu da zauzima različite pozicije na terenu, od krila do središnjeg napadača ili čak lažne devetke. Svojom energijom i agilnošću Leon je prirodni natjecatelj, sposoban igrati maksimalnim intenzitetom. Leon Dajaku iskustvo je skupljao u renomiranim klubovima kao što su Stuttgart, Bayern i e, Union Berlin i Sunderland, gdje je odigrao više od 40 utakmica. Sada u Splitski Hajduk stiže sazreo i s ambicijom da napravi sjajnu sezonu. ima još toga. Leon je već upoznat s Hrvatskom i Hajdukom. Poznaje zemlju, navijače, pa čak i neke igrače poput Esahitija i Livaje. Njegovo uzbuđenje što će nositi dres Hajduka je evidentno, a mi smo puni uvjerenja da će dati sve od sebe na terenu. Dobro nam došao Leon. Želimo vam puno sreće i uspjeha u bijelom dresu Splitskog Hajduka. A ti, fan, što misliš o ovom potpisivanju? Podijelite svoje mišljenje u komentarima. Ne propustite niti jednu uzbudljivu epizodu o Splitskom Hajduku. Pretplatite se na kanal i uključite obavijesti kako biste bili u toku sa svim novostima. Do sljedećeg puta, ljubitelji Splitskog hajduka.